Kasnije malo će nam doći i profesor Uglešić, pa ćete čuti iz prve ruke još detalja. Ja baš imam neka još pitanja vezana za ovo, tako da se veselim njemu. Ali prije toga imam već gosta u studiju koji su također dio zaštitnog znaka grada Zadra, a to je pjevačko društvo Zoranić. Dobro jutro, Silvija. Dobro jutro. I dobro jutro, Tomislave. Evo, Tomislav Košta, dirigent zbora. Ovo je tradicionalni koncert večeras koji priređujete za blagdan Svetog Krševana, ali ja bih krenula od nečeg što mi onako zvučni, a to je 115 godina zbora. 115 godina. 115 godina će biti do godine. Do godine, aha. 114 smo još. A ovo znači uoči, odmah se pripremamo. Da, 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 dobro. Htjela sam reći, vas dvoje od 115, negdje 100 u njemu. Je, je. Svi skupa imamo taman. Taman, tako. Taman, šalim se, naravno. Pa dobro se držimo, kao što vidite. Da, za 115-godišnjake, jako dobro. Nekako, vi ste meni uvijek taj zbor, kad zamislim, to ste najmanje vas dvoje i vaši stalni članovi. Evo, stvarno velika, duga tradicija. Možemo li se prisjetiti uopće kako se osnivao zbor? Evo, to je moj neki dio posla, ti podaci. Dakle, Hrvatsko pjevačko glazbeno društvo Zoranić osnovano je 1908. Nakon što se odvojio iz Hrvatskog društva Sokol, koji je tad u to vrijeme u Zadru bio nekakav nukleus glazbenih, sportskih, kulturnih događanja u Zadru. I on se, sekcija pjevačka se odvojila 1908. i tako je evo nastao Zoranić, koji evo do danas, dakle, je aktivan, do godine 115. obljetnica. I tako, bile su to burne godine. Nisam osobno svjedočila. Ipak. Ali tako mi kažu da su bile burne. Ja sam evo u Zoraniću zadnjih 23 godine neprekidnog pjevačkog staža imam. A dirigent Košta došao je kod nas 2016. godine i od tad zajedno radimo. Prošli smo i ove pandemijske dvije godine koje su bile tako nedobre za izvedbene umjetnosti, pa tako i za nas, ali ono zbog čega sam sretna je da smo mi njih uspješno prebrodili, da nismo se raspali, jer nažalost bilo je tih situacija da neki zborovi nisu preživjeli. To je pandemija. Mi smo evo radili po svim tim uvjetima koji su nam bili nametnuti i uspjeli smo sve to preživjeti. I sad evo nekako u ovoj sezoni čini nam se da napokon dišemo punim plućima, da smo ponovo slobodni, da možemo te koncerte imati onako kako Bog zapovijeda pred punim dvoranama, crkvama i tako dalje. I blizu jedni drugima. Sjećam se kad je bilo kako će se, što će, pa se to sve gledalo u detalje. Onda je baš to zborsko pjevanje bilo ono, ne na meti, nego puno ljudi na jednom mjestu. Pjeva se, izlazi puno tog aerosola. Pa su onda, ne znam, radili one pleksiglase, razdvajali bubnjara od gitarista. A bilo, da, raznih ideja. Kako zbor složiti na metar razmaka? Kako je to izgledalo u samoj pandemiji? Dakle, to je stvarno bilo izazovno i, kao što je rekla predsjednica, mi smo sretni da je to prošlo, da smo prebrodili. Ljudima je u sve te mjere jedno vrijeme čak bila i izričita zabrana zborskog pjevanja, tako da nismo uopće radili par mjeseci, a onda mjere, pa određeni broj ljudi, pa razmak, sve te to zapravo sprječava u izvršenju naših aktivnosti koje se svode zapravo na redovite probe i nastupe. Tako da, eto, to je iza nas, sretni smo radi toga. Jeste vi napravili koju ono online zbor pa se one sličice sklapaju? nismo. Nismo, ali neki vid online probi smo uveli, eto i dan danas nam neke stvari koriste, jer eto, pomažemo se tehnologijom malo, putem snimki, putem onako kad se uče nove skladbe, pa možda i neke dobre stvari su izašle iz svega toga. To nam je nešto ostalo iz pandemije. Nije potrošeno vrijeme, nije. I ste ga iskoristili. Znam te dvije godine, možda malo manje, da baš nije ničega bilo, da smo stalno govorili, ali onaj koncert Zoranića sa Nenom Belanom je bio zadnji zapravo događaj u gradu prije zatvaranja. To je možda bilo 14. Ne, to je ožujka. Bilo, to je bilo 2. ožujka. A 2. ožujka. Da, a
kad je 17. je tako nastupio lockdown. Da, i to je bio, ispalo je tamo da je to bio zadnji veliki događaj bilo koje vrste u gradu Zadru prije lockdowna. Tako se posložilo igrom slučaja. Ali evo da, i mi i dan danas se sjećamo toga velikog spektakularnog koncerta. Da, i vi ste bili, tako je, da. I, i to je bio jedan spektakularni koncert tad. Jedna Zoranić u jednoj drugoj dimenziji koja nije tipično Zoranićevska, znači mi smo klasičan zbor, jel, pjevamo zborsku glazbu, klasične majstore, ali tu smo se malo izašli smo iz svojih okvira, taj jedan izraz koji ljudi vole koristiti, izašli smo iz svog zone komforta i onda smo pripremili taj koncert. Zapravo on je bio humanitarni tad za Ligu protiv raka, prikupljali smo sredstva za taj linearni akcelerator. I onda je to bila ta zapravo ideja, jel? Da bude malo komercijalnija glazba, filmska da bude glazba, filmska glazba, da, popularna, da budu i poznata imena. Tako da smo uspjeli napraviti jedan, po meni, zaista upečatljiv događaj i koncert i na kraju krajeva repertoar. I ljudi su vidjeli da nije Zoranić samo onako uštogljena možda neka skupina ljudi koja sad to nešto pjeva po crkvama. Naprotiv, Zoranić ima stvarno široki spektar repertoara i mogućnosti na kraju krajeva. Možda je i to način da uvijek zadržite i neku mladost, da vam dođu i mlađi ljudi, studenti. Evo, imali ste upise na jesen, je li ste dobili kakvih novih članova? Da, mi svaki, znači, na početku naše pjevačke sezone raspisujemo audiciju. I evo, uistinu, nakon dugi niz godina ovih problema koje smo spomenuli, veliki, veliki interes Zadrana za priključenje našem zboru, tako da smo od 9. mjeseca doista naše redove, ili kako da kažem, ojačali. Da. Ojačali nakon tih pandemijskih, malo siromašnijih godina. Sad smo, uistinu, ima nas dosta. I eto, opet, pričali smo o repertoaru. Naš repertoar je uistinu raznolik. Sad na ovom večerašnjem koncertu neće biti zabavne glazbe, ipak. Dakle, to je naš svečani godišnji koncert u kojem uvijek nastojimo dati presjek cijelog repertoara kojeg uvježbavamo. Tako da mi uistinu imamo doslovno od Gregorijanskog korala preko glazbe renesanse, baroka do suvremenih autora 20. 21. stoljeća. Evo, bit će večeras na koncertu stvarno svega i naravno od stranih i domaćih autora i naših zadarskih skladatelja, jer već, evo, iskoristit ćemo i priliku, kao što ste i vi rekli, da najavimo tu 115. obljetnicu koja, evo, za par mjeseci zapravo je ta 2023. počinje, pa ćemo onda i nekim skladbama koje ćemo večeras izvesti najaviti neke od projekata koji će tijekom 2020, s kojima ćemo tijekom 2023. obilježiti tu doista visoku obljetnicu za jedno amatersko pjevačko društvo. Evo, dobro da je došla nakon pandemije, da vi to možete propisno obilježiti. Inače, zbor sudjeluje, osim što je nama zaštitni znak i teško je zamisliti neki važni događaj u Zadru bez vas, idete vi svugdje okolo, sudjelujete, možda, ne znam, Silvija, da izdvojite neke koncerte na kojima ste sudjelovali. Evo, opet su sad vratite dvije godine, su sve nekako stopirale. I odlaske i naša sudjelovanja, dakle, kako naš sam rad, tako i drugi zborovi, druge manifestacije nisu se organizirale, tako da smo imali dvije godine pauze od svih nekakvih aktivnosti i međuzborske nekakve suradnje. Evo, sad smo nedavno bili, 29. listopada smo bili u Drnišu na festivalu zborske duhovne glazbe Jubilate Deo, kojeg organizira naš prijateljski zbor, gradski zbor Neuma iz Drniša, s kojima imamo jako dobru suradnju. I evo smo napokon uspjeli, dakle, otići negdje, sjesti u autobus i negdje se odvesti. I tamo je bilo još zborova drugih osim nas. On je festivalskog karaktera, dakle, nije natjecateljskog, ali bilo je lijepo ponovo stati s drugim zborovima, predstaviti se, kasnije to nekako druženje koje je isto nedostajalo svima nama. Tako da, evo, to nam je bila jedan izlet nakon dugo vremena, a inače prije, dakle, same pandemije, Zoranić je često gostovao u inozemstvu, dakle, nema gdje nismo bili, tako sad ono bahato zvuči, ali je to tako, da.
da smo posjetili smo dakle dosta evropskih zemalja. Uglavnom imamo suradnje sa našim veleposlanstvima kao i sa hrvatskim katoličkim misijama s kojim uvijek imamo dobru suradnju kad su u pitanju ti inozemna gostovanja. Onda smo također sudjelovali i na natjecanjima zborova i tu je bilo jako dobrih rezultata. Pa se nadamo evo sad da ćemo nekako nastaviti taj niz. Imali smo brončanih nagrada, srebrnih pa i zlatnih. Tako evo s našim dirigentom Koštom. Vrlo lijepo smo mi to bili počeli jedan niz uspjeha na natjecanjima. Pa evo nadam se da će to i tako i dalje nastaviti. Da, naravno. Da, u sljedećoj godini ono nek ide samo na natjecanja pa vidi god dođete kažete ali mi vam 115 godina već postojimo. Da, pogledajte, pogledajte nas. Imamo malo kadrova sa božićnog koncerta prošle godine pa evo čisto da malo vidimo taj zbor i čujemo. Zoraničevci pred blagdansko vrijeme svake godine iskoriste za poseban božićni koncert. U koncertnoj dvorani Kneževe palače pod ravnanjem dirigenta Tomislava Košte i uz klavirsku pratnju Ivana Štorića izvodili su najljepše domaće i strane božićne pjesme. Pred blagdansko vrijeme obilo je kulturnim događanjima. Zoraničevci gradu i građanima svake godine poklanjaju glazbenu poslasticu koje su se ljubitelji glazbe zaželjeli. Koncerata zbog pandemije dugo vremena nije ni bilo. Baš lijepo, ova pjesma mi je prekrasna. Je, Ščedrik, to je božićna, da. Koliko tu glasova ima? mi smo uglavnom četveroglasni zbor, ali nekad i više se znamo svaka podijeliti. Evo, odmah smo prokomentirali ovi razmaci u publici. Kako si rekla, bilo ih je jednako koliko i vas. Da, skoro. Od njih je bilo možda troje, četvero više nego nas. Ali je to tad, nažalost, bilo tako, jel? Dobro, bolje ikako nego nikako. Pa je, večeras u svakom slučaju očekujemo puno ljepši prizor i vas više i njih više. Isto Ivan Štorić za glasovirom. Tako je, on je klavirska pratnja. Mm-hmm. Već dugo vremena surađujemo sa našim Ivanom. To je jedna plodna i uspješna suradnja. I također imamo goste, a to je mješoviti zbor glazbene škole Blagoje Bersa, koji će se isto predstaviti sa tri skladbe i svojom dirigenticom Nadom Smoljan. Pa eto, možda i prikazujemo kao ima zborsko pjevanje budućnosti u Zadru. To su sve srednjoškolci, mladi ljudi koji pjevaju isto tako od Mozarta nadalje. Tako da vjerujemo da zborska glazba ima budućnost u Zadru. To su vaši budući članovi. Nadamo se. Nadamo se, da. Evo još koju riječ o svakom od vas. Tomislave, ja sam pročitala ste vi prvi zadarski doktor glazbene kulture. To je istina. Da. Evo sad je 10 godina. Od kad je to bilo? Da, niste jedini možda? Pa mislim ima, sad je to već malo Ali da, u Ljubljani sam taj doktorat završio evo prije 10 godina. Radim na sveučilištu, tamo vodim i studentski akademski zbor i Zoranić. Eto. Predajete na odjelu za izobrazbu učitelja i odgojitelja i zapravo taj dio glazbe u nastavi, to je neka vaša specijalnost. Da, to je zapravo to kad pričamo o glazbenoj pedagogiji i nastavi glazbene kulture. To je to, a onda glazba je glazba, ili pa pjevanje, naravno nastava glazbe se ne može zamisliti bez pjevanja, a onda je tu i zborsko pjevanje, tako da eto. Uvijek ste oko nota nekako. A baš lijepo. Ne znam, meni su ti školski zborovi zapravo prekrasni, baš onako jedan dobar početak koji onda te može usmjeriti da ovako ostaneš ili ko ja pod stare dane se vratiš u neki zbor i tako. Evo tako uglavnom se i počinje, ili od malih nogu ta ljubav prema glazbi, prema zborskom pjevanju, prema zajedničkom muziciranju.
jednostavno kad se jednom zaljubiš u to, onda u tome ostaješ. Evo Silvija već koliko je godina isto tako počela u srednjoj školi, jel da? Ranije. I ranije pjevati i onda jednostavno zavoliš i ostaneš u tom svijetu zborske glazbe. Da, i evo, mi smo stvarno ponosni. Velika je čast meni biti predsjednica ovakvog jednog društva, a našem dirigentu biti dirigent, jer je on jedan u nizu velikih dirigenata koji su vodili Zoranić tijekom ovih 115 godina, a ja evo nastavljam takle taj jedan niz predsjednika ili predsjednica iz ovih 115 godina. Bome nisam izvadila podatak koliko je žena bila predsjednica. Aha. Znam da je naša kolegica Davorka Mezić bila. A isto, aha. I naša isto jedna članica, gospođa Asija Bajlo. To su dvije žene za koje ja znam. Uh-huh. Ja sam treća. Možda ih ima još, kažem, nisam vadila taj podatak. U svakom slučaju, htjela sam reći, to je velika čast i nije to lak zadatak. Ti imaš, dakle, tih 115 godina iza sebe jedne tradicije, uh-huh. jer Zoranić je nekad bio i imao i glumačke sekcije, i male zborove, i omladinske zborove, i orkestar, klape. Dakle, to je bila jedna, on je bio zapravo jedan, opet ću ja reći taj izraz, nukleus kulturnog života u određenom razdoblju grada Zadra. Za sad je ostala sad ta sekcija pjevačkog zbora, mješovitog pjevačkog zbora. Ali evo, mi nastojimo tu tradiciju održati. Mm-hmm. Mi smo svi dalje, dakle, amateri. To je ono što je najljepše od svega. Dakle, 115 godina amaterizma se i dalje njeguje. Mi ga njegujemo i njegovat ćemo ga i nadamo se ljudi i nakon nas. I nema obitelj u Zadru koja nije imala nekog ko je pjevao u Zoranića. Neko čovjek meni doći, pjevala je moja mama, moja baka, moj stric, otac. Dakle, uvijek neko ima nekog ko je pjevao u Zoraniću. To je ono što je lijepo i ja se nadam da će to tako biti i u buduće. Silvija, inače novinarka, stigneš ti to sve uz posao i sa zborom se baviti na taj način, konkretan kao što to radiš? Pa, dakle, ja sam tu predsjednica, volontiram dakako, nije mi ništa problem i imam puno posla oko Zoranića i svih tih stvari, voditi jednu takvu udrugu zapravo kao što je Zoranić. Stignem, jer evo malo sam sad, moj posao takav je sad zadnjih godinu dana da radim na nekoliko različitih mjesta, ali uspijevam sve stići, trudim se i pronalazim vremena uvijek za Zoranić, za organizaciju događanja, za organizaciju koncerata, za ispunjavanje ogromnog broja papirologije koja slijedi, koja prati to, tako da kad ima volje, ima i načina, a ja evo imam već, ovo mi je inače drugi mandat na ovom mjestu. Tako da evo, dakle imam očito mot kako to radite. Moram vam otkriti da je Silvija prvi glas novinarskih večera, to je jedna tajna naša, ali evo sad znate svi. Nadamo se i tome nakon ovih pandemijskih godina. Da, nismo ni to imali, da. Da, i evo, čuvaj glas i za to. Hvala vam puno na gostovanju. Večeras svakako želim vam uspješan koncert. Evo, poziv još jednom gledateljima u 19.30 u Crkvi Svetog Krševana. Ulaz je slobodan. Ulaz je slobodan. Svi ste dobrodošli. Svi ste dobrodošli. Dođite s nama proslaviti današnji dan grada Zadra uz naš prigodni program, s našim gostima i u toj prekrasnoj Zadarskoj crkvi u kojoj sve lijepo zvuči. Puno vam hvala i svako dobro. Hvala vama na pozivu.